kao i već zadnjih par godina obilježavamo zajedno sa cijelom Hrvatskom ovaj dan, tužan dan za sve nas u Hrvatskoj. Znači, već je prošlo 24 godine od tužne tragedije, obljetnice pada Vukovara, a isto tako spominjemo se i žrtava Škabrnje. Pa evo, tu se nekako počelo je spontano okupljanje, paljenje svijeća uz, na Trgu hrvatskih mučenika, evo, simbolično Trg hrvatskih mučenika, uz spomenik braniteljima Domovinskog rata. Evo, vidimo svake godine sve više i više ljudi koji, ipak drago nam je to primijetiti, da ne zaboravljaju te žrtve i da jednostavno suosjećaju s njima, i sigurno smo sad svi s njima i u molitvi i u mislima sa žrtvama, isto tako i sa onima koji su ostali živi i izgubili su sve najmilije. Pa evo, nažalost, to je dio života i te tužne obljetnice i tragedije, ali evo, kako kažu, povijest je učiteljica života, pa evo, nadamo se da se takve stvari više neće ponavljati u našem narodu. Inače, evo, svjedoci smo ovih dana raznih ratova i nemira u zemlji, pa evo, možemo se i sigurno preporučiti i u molitvama i za sve ostale žrtve koje su žrtve nekakvih terora i tako dalje. Za Hrvatsku uvijek, kroz Trnje i Drač, ljudske zlobe i krvavi i sukani mač, neću da u njoj vlada patnja i harač, odagnat hoću od nje nepravdu i plač. Za Hrvatsku uvijek, učio me otac, voljeti je, graditi je rukama, do boli ljubiti je, s materom pod raspelom krunicu moliti, sretnu budućnost od Boga isprositi. Za Hrvatsku uvijek, u javi i u snu, pod jarmom izdaje, ostavljenu, mučeničku ljubav od mnogih zaboravljenu, gorkim mukama plaćem natopljene. Za Hrvatsku uvijek, u tuzi i pjesmama, okupanu, oblivenu, u znoju i suzama, trudne ruke tebi Bože dižem, ti dobro znaš, molitve ti za nju nižem. Za Hrvatsku uvijek, nadom protiv svake nade, mnogi junak za nju život dade. Ljubim tvoje rastrgane skute, do smrti ću biti zaljubljen u te. Za Hrvatsku uvijek, na glavi zlatnom ili od ljudske zlobe trnovitom krunom, žar srca, čeznja, uskiti milina, slavopoj ti pjevam sa zemljini sina. Za Hrvatsku uvijek, i kad viču propni, ako treba, na uzbunu zovi. Dala si mi krš, polje, mora i školje, uz Krista i obitelj, najdraže si moje. Hvala.